Evo, danas se vrši primopredaja između stare postave i nove postave vlade koju predvodi gospodin Marijan Klajić, diplomirani inženjer ili magistar građevinskih znanosti. Nove vlade ja čestitam i želim uspješan rad. Nadam se da će, s obzirom i da su podmlađeni i da su članovi nove vlade dosta dobro obrazovani, nadam se da će taj svoj posao izvršiti korektno i na zadovoljstvo svih naših građana, tako da bismo mogli očekivati u narednom vremenskom periodu napredak onaj koji smo mi kao vlada imali, posebno u nekim dijelovima. U dijelu gospodarstva nismo imali baš najbolje rezultate i to je ono gdje mi svi očekujemo da bi možda iduća vlada trebala imati fokus na gospodarskom dijelu. Kako cijenite protekle 4 godine u radu vaših saziva vlade? Pa protekle 4 godine su bile iznimno teške, kao što znate imali smo niz poteškoća, između ostalih jednu veliku elementarnu nepogodu koja je pogodila naš kraj, to jest tu poplavu sa ogromnim materijalnim štetama od oko 300 miliona maraka. Međutim, i unatoč svemu tome, mi danas manje više kad pogledamo na terenu, jako je teško maltene i primijetiti da je bilo neke velike poplave, barem tih razmjera. Ljudima nisu namirene štete, posebno u segmentu gospodarskog dijela, pa i u dijelu poljoprivrede, u dijelu obnove zgrada, građevinskih objekata, stambenih objekata je dosta toga urađeno. Međutim, nije još uvijek završeno i nadam se da ćemo tu i uz pomoć federalne razine imati određene pomoći, tako da bi se mogli na terenu odgovoriti još u većoj mjeri. Na jučerašnjoj sjednici Skupštine dobili ste i kompliment od predstavnika OSCE-a za kooperativnost i rad proteklog saziva vlade. Pa mi smo se trudili da budemo kooperativni i sa OSCE-om i sa drugim međunarodnim organizacijama. Bili smo u dosta dobrim odnosima i sa pojedinim članovima federalne vlade i sa federalnim premijerom, bez obzira što nismo u istoj političkoj opciji. Ljudi su primijetili da se nalazimo u doista teškoj situaciji, da smo bili zakinuti u onom osnovnom dijelu, to je kod dijela raspodjele sredstava. Taj problem smo nekako uspjeli riješiti, mandat smo završili. Ono što, na što sam posebno ponosan, to je da u mandatu nismo podigli nikakav kredit. Osobno smatram da je to jedina vlada na Balkanu, na širem dijelu Balkana mogu reći, da koja nije u svom mandatu podigla kredit. Nemamo nekih dubioza, obaveze izvršavamo uredno, za sad je stanje financijski relativno stabilno i normalno od svoga nasljednika i prijatelja svi zajedno očekujemo da takvu jednu situaciju drži pod kontrolom. Neophodno je u što kraćem vremenskom periodu donijeti novi proračun da ne bi zaustavili funkcioniranje pojedinih ministarstava i pojedinih programa koji su vezani uz proračunska sredstva. Ja se zahvaljujem premijeru iz prethodnog saziva vlade i cijeloj vladi koja je u jednom jako teškom vremenskom intervalu u tom teškom mandatu ipak dovela vladu u jedno sasvim korektno i stabilno stanje neposredno prije našeg preuzimanja. Mi ćemo, kao što sam ja rekao u svom ekspozeu juče, nastaviti sa pozitivnim trendom, s tim da ćemo se usredotočiti na ono što je nama najbolnije u ovom trenutku, a to je prvo da saniramo objekte stambene i gospodarske koji su stradali u poplavama, zatim da stvorimo uvjete i pretpostavke za povećanje radnih mjesta, a to je programi iz poljoprivrede i programi iz gospodarstva. Nadam se da ćemo u tome imati uspjeh. Novi saziv vlade su većinom mlađe osobe, očekujemo puno energije i puno rada i mislim da rezultat neće izostati. Mada dajete kompliment prošlom sazivu vlasti, moram kazati da ste i vi sudjelovali u toj vlasti i da ste dali svoj obol bar u vrijeme poplava, a i u ranijem razdoblju. Pa istina je da ja sam dio ove obitelji koja se zove Županija Posavska već 18 godina i da u tom svom radu sam pokušao dati maksimalno. Poplave su jedno izuzetno stanje društva i obzirom da sam ja po struci inženjer građevinarstva, normalno da sam se stavio na raspolaganje maksimalno i obavljao svoje obaveze na
dužnosti koja sam u tom trenutku imao i evo drago mi je da smo donekle bar spriječili još veću katastrofu koja je mogla nastati. Ako sam vašem prethodniku kazao kako je jučerašnji predstavnik iz OSCE-a dao kompliment za rad protekle vlade, onda vas moram podsjetiti na to da je vama dao kompliment da ste vladu formirali u kompletnom sazivu. Pa jeste, ja sam sa gospodom još prije 20-ak dana, obzirom da sam bio mandatar, ali vlada nije bila formirana, obavio ovdje u prostorijama vlade Županije Posavske razgovore. U svakom slučaju, mi smo željeli kompletnu vladu i mi smo je napravili, odnosno koalicija stranaka koja ima većinu u parlamentu, znači u Skupštini Županije Posavske, HDZ BiH, HSP i BiH i SDA, znači uspjeli su se dogovoriti i formirali smo vladu u kompletnom sastavu, što je i meni zadovoljstvo, obzirom da možemo punim kapacitetom raditi. I dvije ministrice svakako treba istaknuti. Svakako, znači da se izrazim za promjenu do sada, znači dvije ministrice su jedno osvježenje, oba dvije ministrice su obrazovane osobe, jedna je već duže u institucijama Županije Posavske koja radi u Ministarstvu prosvjete, znanosti i kulture i športa na visokom položaju. Tako da mislim da će nam one svakako biti dobro došle u radu vlade. I zaključimo s tim da ste kazali da ćete raditi na sprečavanju iseljavanja s ovog područja, da ćete pokušati mlade uposliti. Evo, i sama vlada je, da kažemo, dosta mladovjeka. Pa tako je. Inače, politika vlade Županije Posavske i u prethodnom sazivu je bila da mladi obrazovni kadrovi, ako ništa drugo, bar moraju ovdje odraditi pripravnički staž i to je financirano iz proračuna vlade Županije Posavske. Sada nam slijedi da probamo proširiti osnovu, znači da u suradnji sa gospodarstvom vidimo i prepoznamo gdje je to mogućnost da te mlade kadrove koji završe tu mogu nastaviti rad negdje u privredi. To vrijedi i za ostale kadrove koje nisu visoko obrazovani. Znači prioritet osnivanje radnih mjesta, znači preko malog gospodarstva, preko obiteljskih poljoprivrednih gospodarstava, mislim da imamo prostora jer je naša prirodna blagodet ovdje, to je poljoprivredno zemljište i uvjeti u kojima ta proizvodnja može da stasa.